Zdravi i veseli bili, zdravko reić i moj talk show Istinom do gola, večeras je moj gost Damir Burić, bivši trener Hajduka, danas trenutno nezaposlen, za mene neprežaljeni trener Hajduka, zato što sam kroz njegov rad kad je bio Hajduka vidio jednu ustaljenost, skladnost, poboljšanje rada, rad s mladima, bio je bija i takvi trener moram kazati moji, Miša Krstićević i Igor Tudor, ali Burić je nepošteno, nepravedno smijenjen na poljudu. E, Burić je preuzeo Hajduka u vrlo teškim trenucima, kad se to pogleda igrački kadar, zato ostanite u teškim trenucima ne samo zbog igračkog kadra, nego zbog pomanjkanja financija, kad je klub disan na škrge, da tako kažem. Ostanite s nama dvojicom, sigurno sam da će vam biti zanimljivo i poučno. 240 sekundi za promidžbene poruke. Damire, dugo vas zovem u goste. Pa, pa, pa mogu kazati mojakanka, niti jednog sugovornika do sada. Stalno je bilo, tamo 2016. niste dolazili kad ste bili trener jer, jer... Puno posla. Nije samo puno posla. Nije yeah, samo puno poznao, yeah. pa nađe se pura vrimena. Ovo je emisija u kojoj sad govorite o sebi, yeah. govorite o nogu o onome što je strast, što znate. Prema tome ovo je prijatna jedna emisija, yeah. jel? Yeah. Ali niste dolazili kao ne dolaze ni danas ovi iz Hajduka, jer je tamo embargo, veto, ne mogu, ovaj, ne daju da dođu u moju emisiju. Ma ne vjerujem to. A ne vjerujem, da, nemojte na... ne mi sad. <laughs> da, mislim, ja mislim da je... Nije uopće problem doći u emisiju, ja mislim da se treba uvati vremena, treba pasovati sve, jel? meni je sada jedno vrijeme gdje jednostavno imam vremena. Ja sam sad trenutno bez angažmana, tako da ovaj, uvijek se iskoristi vrijeme za pročekula u balonu o vremenu, tako da ovaj, vrlo rado. Jel? Dobro, e, ovaj, evo, prije svega šta mislite da današnjem hajduku Ha, pa teško, s obzirom da tek sam došao, ja sam rekao da, da ću nastojati, pogledati dosta utakmice, ali Progledo sam utakmicu protiv dinama, proglao sam utakmicu protiv um, rijeke, progla se utakmicu protiv gorice i vidio e, televiziji bio sam na stadionu sam bio isto dva puta. Tako da moram iskreno kazati, uh, vidio sam raznolikost jel? i dobrih i loših strana. A velike su amplitude. A velike su amplitude, a to je, to je mlada momča, treba se naći i zato uh, treba im dati vremena i mogućnosti da se nađu. Ja mislim da, da Hajduk u svakom slučaju um, Sad treba se orijentirati za Europu i u Europi napraviti i napraviti jedan pomak, napraviti jedan pravi put za sebe je, i na taj Sve način teži. zaraditi neki novac. teže. znam, ali treba treba težiti tome. Je. Ja mislim da je pogotovo sljedeća godina, kako, kako sam saznao da je jednostavno interesantna i iz jednog razloga što se otvara mogućnost Champions League je, drugo, drugo pa mjesto. To je još je. teže. A je, ali na taj način je još više novaca u, u, u ovaj ali, Ja mislim da to treba se težiti. Puno težit. je novaca, hajde u a prodajem igrača. Pa dobro, zaradija je puno novaca. Ja mislim da je to još jedan dokaz kvalitetnog i dobrog rada. Da. Ne mora nužno biti kvalitetnog i dobrog rada današnjih ljudi, jer ovi igrači koji su prodani, to su stvoreni prije u klubu. A to vi, e. to vi najbolje znate, e, ba, no, možete e. vi rešaširati. E. Ovaj, pa, uglavnom pratite naše prvenstvo, je li ovako makar e, Dinamo je neprikosnoven? Pa, pa dobro, ja sam ono što sam nešto čital, jer recimo Dinamo sam gledao protiv Hajduka i ovaj... Moram, moram iskreno kazati, nije bila lipa utakmica. najlošija. E, i onda... Igra na nula e, nula e, a s druge strane, u Evropi si vidio Dinamo u pravome svjetlu. Tako da, Um, ne, mogu, ne mogu vam biti ba, baš pravi sugovornik što se toga tiče, ali slabo sam pratio, možete me pitao u vezi Bude Stige. Ajde, ajde vrat, ba, e, vratimo <laughs> se to malo na, na, na vaš dolazak. Hmm. E, Jeste li se premišljali oko dolaska, jer to je bilo malo se razvuklo, pa imate ugovor s Verderom, pa čekali ste da to riješite? Pa je, znate šta je, ovaj, uh, Hajduk je izazov ljubav, strast. I, to vam je kao neka, u onom momentu... Je vam to najveći domet? Ma nije, ja sam, ja sam bio sa, sa klubom Freiburgom, ja sam ušao u ligu sa Freiburgom. Ja sam vodio, ja bio sam u Freiburgu u trenerskom timu koji je klub iz druge lige doveo prvu ligu, koji se stabilizira koji je poslije toga smo, smo zajedno otišli u lever kuze na mm. igrali Champions League u Werder bremena mislim ja mogu kazati da sam u Bundeslizi bijao i ostavio neki trak kao trener prije nego što sam počeo raditi u su ste bili še je Ja nema to veze nema to je, vidite u čemu je stvar priprema utakmice plan treninga rad Amo reći analize individualni rad sa igračima ja sam to sve sam radio tako da Uh, ja ne bi ni dobija taj posao koji sam ga dobija, da nisam tako radio kako sam radio, Znači, ovaj, neko je spoznat tu, tu kvalitetu rada, tako da je meni poslije toga bilo nevjerovatno jednostavno i preć, recimo, i raditi u uvjetima koji su u hrvatskim uvjetima, što se tiče znanja. Što se tiče uvjeta, ne, ali što se tiče znanja, da. Ko vas je zva? Kažu da vas je zva prvi Brbić, neko kaže da vas se zva Vučević. Pa ja mislim, uh, bilo je obostrano moram iskreno kazati, to je već dugo, dugo se već to e, tražilo, ali jednostavno nije bila mogućnost. Ja sam naravno ovaj, raskinio ugovor na svu štetu da bi došao u Hajduka. Evo, Hajduk na <laughs> Dobro, nije. Znate šta je? nije stvar u tome. Stvar je jednostavno da u tom momentu da se ne gleda na financije, gleda se da želiš nešto dat klubu, želiš pomoć, želiš raditi za klub koji voliš. Ja? A to mi, je, to mi je bila reć, moja vodilja. Ja? I ja mislim... Dobro, ovaj... ali vi si ipak ovi igrač Splita. se u Splite igrali, je li tako? Je, igra sam, igra sam u Splita je. i ja mislim da u Splita sam odigra jako dugo i jako dobro. Da, Splita... mlad ste počeli. Tako, jer u Splita si na taj način prešao i u, ovaj, u Bundesligu, ja? Da. tako da ja mislim... pa je bilo moguće da pređete sa 24 godine u alkohof pa dobro ja sam tada bio student uh, kineziologije ja bila sam četvrta godina i ovaj, ukazala se prilika tada su valdof je bio na pripremama na braću ja sam tada bio kapetan splita pokojni mile viđak me molio damire moraš ići na brač igramo protiv ovih Njemaca, da u nas moraš moraš igrat moraš voditi momčad a kažem ja je, ne mogu, moram imam faks, imam učitelj, molim te uzmi knjige, samo, samo, samo otiđi, šta je ja sam normalno poslušao Milu, jel, šta je promijenili cijelo moj život, zato sam mu vječno zahvalan, jel, ja, mome treneru bivšem, ja, Mili viđaku koji, koji je bio prije svega fenomenalan čovjek, ja, a s druge strane trener koji mi je puno toga naučio. Dobro, i onda ka ta karijera u Njemačkoj. Mm. Kakav je taj impakt doći iz Splita u Waldorf i kasnije Ingolstadt, pa onda Freiburg, pa onda je, je. Borussia Mönchengladbach, ili tako? Je, je. Ja mislim da je, to su neke stanice, ja recimo prvi, prvi moment kad sam došao u Bundesligu, eh, ti jednostavno si o, osjeća si se zaštićen eh, od strane sudaca. Ja se sjećam u takmicama u drugoj lizi. Ode u drugoj Heimer. lizi, Mislim, a to je, to je, je divlji zapad bija. To... Pri, priča ko preživi. A ko preživi, e, točno e, e. tako. Tako da ono što smo mi prošli, ja mislim da smo ono vrijeme iz Splite igra jedan fenomenalan nogomet. Bili dosta dobri igrače. A mislim, kad pogledate momčad, na, na Gabriće branija, Gabrič, jer onda je, Plazibat. Je. A plazibat onda... Mate, igrač. Je, on nije napravio karijeru kako je treba napraviti. Pa je, je dobro, pre, možda je... Ne, fakt... ne, li... u Austriji, igra je. dugo i... Je, ali istina, bio je pekas, pa onda kad pogledamo... Uh, u napadu bio Bogdanović, Janko Janković, Jelavić, je, je, Čakić. Je. Janković mislim, i Jelavić uvijek. E, bila je fenomenalna momčad. Objektivno, uh, mogla se igrati bez problema u prvu ligu. Da. I, um, imali smo jednostavno dobru suradnju s Hajdukom. Aljoša isto bio u Splita tada. I isto. I ja mislim da je Split onda kad, jako puno igrača. Kad, kad, kad se spomene, Aljoš, kako gledate na te igrače koji, koji dođu? ovaj. Pozitivno je to držim da jedan mladi igrač pođe u neki klub gdje će igrati. Normalno. Pa mislim, Aljoša je prvo bija naš, ono, mi smo se družili, prijatelji, bio da je tako rekao sa njim, podižeš i svoju vrijednost, jer jednostavno ja. bija izvaredan igrač, da, a aj, mlad. još momak. Da, Dobro, mlad, ali ti je ono... Zna si ga s ulice, zna si ga sa rive, jednostavno ti je drago da ti je taj igra skupa s tebom i da budeš bolji skupa s njim, jel? Tako da ovaj, to su lipe, li, lipi ovaj moment učenici. Tri, tri godine su otkako ste ajmo kazati da tako ja kažem naprasno smijenjeni. Recite mi da se vratim na taj po, po, dolazak u, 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 na polju dijeli, odnosa Gorana goranov Vučevićem. Ovaj, e, ti igrači tamo koji su bili, on, oni su, oni su, neki su morali otići, neki su izgubili, neki su otišli zato što je ispun, ovaj presao ugovor, tako da niste imali baš stabilan igrački korpus. Ja dobro, to su, to su bile jako teški momenti, financijska situacija, vidite, organizirati momčad, želite napraviti, dovoditi igrača, želite napraviti jednu igračku ružu koja je kvalitetna, vi ste bili prisiljeni uh, davati svoje dobre igrače kako bi donekle smanjili budžet, kako bi donekle bili likvidni da bi mogli se uopće natjecati. Bili su e, kaže, jako teški Kaže, kaže, kaže jako... moj, kaže moj ovaj... Kolega Slaven Alfirović kaže, ovaj, Vučević je ima situaciju, automatski i vi, probušeni džepova, a onda su došli ovi koji su te novce koje je Hajduk, koji su igrači Hajduka prodajom napravili, onda su oni to iskoristili. Je, ali isto se mora kazati, Goran, Goran je u to vrijeme ima svoj scouting sistem koji je napravio jednostavno na jednoj drugačijoj bazi gdje se jednostavno nije trošilo puno novaca, jer ima je svoj nec ljudi koji su mu pokrivali Zagreb i iz tog Zagreba su došli igrači kao što je Toma Bašić na kojem se danas radilo 6-8 miliona. Juranović je i dan danas uh, jedan nositelj igre Tudor. Ja, to su fenomenalni I peć. igrači. I Pejić. Tako da moramo kazati da, da ipak se jako kvalitetno i dobro radilo za uvjete u kojima je bilo kojima smo bili i koliko je bilo moguće jednostavno iz toga svega izvući jedan maksimum. Teško je dovesti igrača ako nemate, ako ne, ne, ne možete ništa uložiti. Vi šta možete uložiti, vi ulažete klub. Klub je Hajduk je ime, Hajduk je brand, Hajduk je nešto posebno, navijači, stadion. To je jednostavno to šta mami. Na, na taj način smo mi privlačili igrač. Novčano ne. Franko Hanza je igrač svjetskih razmera, ti ga ne možeš dobiti tek tako, ali ti toga si igrača privuka isključivo ne na novac, nego si ga privuka na to da odavde možeš otići kao pravi igrač. On je bio u Zagrebu tamo u sve svete igrač. A dobro bila druga liga, e. bio je druga liga, igrač koji ima problema s ozljedama. Ja mislim da taj igrač ne daje puno da hajduku, nego je eh, svaki onaj euro koji je bio investiran u njega on ga je vratio onim golovima koje je davao u Evropskoj lizi i svaki prolazak svake godine u Evropskoj ligi je donosio klubu milione. Tako čujte, da, ovaj, treba se gledati kroz, kroz tu prizmu. Čujte, hajduk, hajduk. u Hajduka su ljudi falili, recimo, pogriješili. Šta ću? sad ja ulaziti tu analizu Branko, umjesto da mu produži ugovor da mu da dostojnu plaću, dostojnu gažu, on je došao u situaciju da Ohaza kaže ja hoću i I onda iša čaj i ostavi klub ne, ovi, na Cidilu. Jeli. Vjerojatno Hajduk, ne znam, ne može se reći da bi Hajduk sa Ohanzom osvojio kup, ali bi bio puno, puno opasniji. Ohanza je bio jedan igrač koji je čudesno opasan bija, tako, tako je, Mirisana opasnost. Meni je meni Hanza, dok smo mi igrali, dok smo imali Hanzu, mi smo igrali jako dobar kvalitetan ofenzivan napadački nogomet. Ono momenta kad, kad je falio Hanza, ti jednostavno nisi imao pravog napadača. Ma ja, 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 ja ću vam sad spomenuti, vi ste no. tada imali Mastelića. Mastelića, je, e, iz Pa onda, E, pa onda ja vam govorim, vi, vi ga branite, branite igrača na presici, ja govorim vam, Mastelić je, nije, nije igrač pravi za to a vi govorite je on otvara vi govorite ja govorim šta neka, neka zatvara neka da goli <laughs> ali znate u čemu je stvar ja moram, uh, vi morate mene razumjeti ja tada sam uh, ja držim momčad ja držim igrače ja moram podizati ja, ja moram podizati vrijednost svakom svom igraču ja sam za svakog svog igrača uh, ja sam ga možda uh, više superlativa jel? ali interno je bilo dosta negativnosti bilo je dosta kritike tu ali za podizanje vrijednosti igrača. I meni je jako bitno da te igrače hvalim, da im podižem vrijednost. Jel? A kad smo interno, kad smo u četiri oka, onda, onda su kritike tu. Jel? Da. Ma Dobro, morali se... Bila je delikatna situacija kad ste došli rašistiti sa Miljenikom e, Torcide Miljevskim. A mislim, šta je, Miljenik je jedno, a realitet je drugo. Mi smo jednostavno vidjeli da momak je fenomenalni igrač, ali da nema radne navike, momak koji ne trenira, momak koji ne radi i momak koji ima svojih privatnih problema. I na taj način mi smo morali se tog problema riješiti za dobrobit cijele momčadi. Ja mislim da smo napravili pravu stvar. Dobro, mi Hajduke u, u tom prvenstvu, u 15. kolu, ima 29 bodova, to mora naglasiti, Dinamo 27. Kasi se to više nikad nije ponovilo da je Hajduk vodija. Hajduk je imao utakmicu s Rijekom, Dinamo igra sa Splitom. Split je pobjedio Dinama i Hajduk je izgubio od Rijeke i umjesto da idete na pet bodova, ovaj, ostalo je... Tako je. Ali sve o svemu, ja mislim da smo mi u to vrijeme igrali jako kvalitetan dobar nogomet, što se je pokazalo i na rezultatima. Jel? E, mi smo tada izbacili prvi put nakon duže vremena reprezentativce, kao što su bili Caktaš i Milović, jer bili su u širem krugu reprezentacije skupa sa Kalinićem. E, e, ali išli su a e, su ča. A, to a, to je, je, he, vi ste ga digli ili vi, ovo igra Hajduka, ne kažem samo vi možda i ovi, i prethodnici i vaši treneri tako je, tako. su zaslužni, je ovaj. Kako recimo Maloća i Milović su bili stoperski par, fantastičan. Onda ste ja. postali ča Mil, uh, Maloću. Da kasnije ste kazali da ste znali da je on tako dobar da ga da ne bi dozvolili. Pa ja moram iskreno kazati, to je bila odluka, financijska odluka, to nije bila odluka kvalitete igrača, jer bio je, je Vršajević, bio e, je reprezentativac. E, to su bili sve pravi igrači, fenomenalni igrači, ali ja sam Marija e, malo dublje i bolje upoznao u Firtu i moram iskreno kazati, fenomenalan čovjek, fenomenalan kapetan, e, momak i e, igrač, jel, kakvog se poželiti može. Tako da, ovaj... E, e, mi ćemo se nadam se da ću ga brzo vidjeti u Splitu i da ću zajedno otići s njim i s njegovom familijom na ručak. Dobro. Prekini ćemo sad 240 mm. sekundi za promidžbene poruke. Ostanite s nama, odmah se vraćamo. Ma ovaj, kako god bilo da bilo, ipak se moram u ovom razgovoru dotaknuti vašeg odlaska iz Hajdu. Pa ne to idemo dalje. vas ah. ćemo, pustite ga. Jednostavno, što je bilo, bilo je... Pa dobro, e... čekajte, u nekim intervjuima ste vi pričali pa ste kazali ovaj... E, to vas je pogodilo. Nije, pa pogodilo me strahovito. A kako vam rekao, ja sam bija, ja sam bio... Znači, ljudi u nadzornom odboru i ljudi koji su tamo su makli predsjednika, makli su sportskog direktora. Ja sam bio u tom klubu i predsjednik, i sportski direktor, i trener. U, tog, u to u delikatnom vremenu u najgore vrijeme. A to je bilo vrijeme od četvrtog mjeseca, od četvrti peti do šestog mjeseca. Ja sam, uh, ja sam bio u Njemačkoj, ja sam gleda sređiva za kampove, za dođenje igrača. <laughs> ja sam svoj godišnji odmor koristio kao radni odmor kako bi uh, kako bi testira koliko mi novaca treba da izgradim kamp, kako bi organizira kamp, kako ću napraviti, sa koliko novaca mi je dovoljno da zatvorim tri igrališta, dva igrališta. Mi jel cijelo sam... vrijeme uvijek se govorili o infrastrukturi. Tako i meni je drago da se ovo pokrenulo na nogometnom, na, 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 na razini Hrvatske, da je, da je napokon nogometni savjec počeo investirati u igrališta. To sam ja pokrenuo davno prije kad sam govorio da vas je li u Njemačkoj investira Njemački to je, to je, Sad ću vam ovako reći. Ja, ja, u, baš... u Njemačkoj DFL i Deutsche Fußball Liga i Bund, oni daju pravila. Ako oni daju novac klub, klubovima, jel? oni daju klubovima novac, jer oni zarađuju taj novac od televizijskih prava. I taj novac se opet raspodjeluje. I taj novac se mora uh, investirati na one stvari koje kaže DFL ili DFB. Znači, ako je to investiranje u kampu, ona mora u svima kampa. Ako investiranje... dobro, oni postavljaju ali lokalna zajednica mora to napraviti, je li? Mislim, A Mislim, dobro... da, da, da vam kažem. Moja umiljena tema ja. je, kad je Hajduk došao na poljut, to je izgledalo isto kao leteći tanjur ja. da je sletija. Imali su uvjete najbolje u bivšoj Jugoslaviji. Od tada do danas napravili su po igrališta pomoćnog tamo. E, vi ste tražili kamp, pa je bila i neki natječaj, pa je bilo... Ovaj snovi o kampu u Splitsko polje. Mislim, mi moramo svi raditi na tom. Jer šta je to? To je za dobrobit cijelog grada, to je za dobrobit uh, dice naraštaja, to je za dobrobit hajduka. I ako se na tome ne bude radilo, <laughs> vrlo brzo će se ugasiti neke stvari. Jer šta je? Uh, vi morate izaći vanka, vi morate krenuti u Europu, vi morate vidjeti šta se tamo radi. Koje su to mogućnosti, koji su to tretmani, kako se trenira i radi. Mislim, uh, ali ja mislim da nisu to neke velike investicije. Pa nisu to investicije. Ja kažem, evo, mi smo imali Vlašića, sa Vlašićom smo mogli napraviti kamp. E, ali šta se oni su dali u plaće? Da su Almeidi 20.000 eura mjesečno? Ne znam, ne znam. E, a ja, ja znam. E. Ma znate vi to, samo vi se sad e. delikatan čovjek, pa vi neće da o tome ovaj... Meni je meni Rezite, najvažnije je nešto ostaviti klubu, dobro, ostaviti recite, nešto za ostavili. dobrobit drugih trenera. Mi se ostavili. Ja, molim? Mi se Hajduku ostavili. Ostavili ste nešto, ka šta kažete. A, Evo ja ovdje imam zapisanu u zadnju utakmicu, postav u zadnje utakmice. Zagreb, Hajduk, 3-2 za Hajduka. <laughs> da, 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 da. To je, kažu, najmlađa momčad u povije, da je ta momčad najmlađa u novijoj povijesti, u staroj povijesti, kad se Luka Kaliterna vodija ne. ekipe, 23. 24. je bilo i njih od 14-15 godina. Ali ovo, neki igrači su nestali. Ne. Grbić, i sad u Lokomotivi. Relota, Juranović, Ismaili, kad meni netko govore o Ismajli, vi ste stavili Ismaili, a Pejić, Kalik, Kalik, Mujan Roguljić, Vojković, Toma Bašić, Tudor i Maganić. Vidite, ovo s tim Maganićenim. Stavili ste ga, ima 17 godina. 99. je rođen, znači sad ima 20 godina. ovo je bilo prije 3 godine. Dobro, ja sam, ja sam Maganića izolirao, iz ja sam ga gledao na utakmice juniora, ja sam jednostavno vidio, to vam je isto kao kad jedan uh, učenik u školi, jednostavno mi je dosadno, zato što je prepametan. Praskoči sve klase, on je jednostavno za njih uh, puno dalje. I on, on kad bi išao u presnik, ovi ga ne bi razumjeli, on kad je tražio balon dubinu, ovi ga ne bi dodali. Ja sam vidio, i nije on sad da se on šticaje. On je jednostavno bio toliko daleko i bolji od drugih. O to je bio najbolji mladi igrač. Pa kako su ga prodali za milijun eura? A ne znam ja nisam bio tu ali, ali, šta je, ali šta je činjenica je to da je to jedan momak to je bio talent ako smo mi uspoređivali mi smo imali balića pa smo zaradili na baliću tri 4 milijuna imali smo uh, ovoga, maloga vlašića pa smo zaradili na njemu koliko smo zaradili 9 milijona 9 pa onda imamo kalinića imamo sve ovu našu dicu mislim, na, mislim mi smo prodavali svoje zlato, ali ja mislim sa tim se je trebalo nešto napraviti konkretno. Da, onda, nešto kako ocjenjujete ovo da je ovi Branko doveja valangu, lavinu stranaca? A ne znam, šta, šta ću vam reći, ne znam, nisam bija tu, nemam pojma. Ma neće zašto, da reći, nije, meni to jednostavno, ja gledam, gledam prema sutra, U gledam Frajburgu prema... U ste saznali da Burić neće više biti trener. Jeba. Kad ste bili tamo, tražili ta pojačanja i to, je. onda ste shvatili, jel? Pa je li vam reka kos, zašto vam neće produžiti angažman? Ma dobro, ja sam sa strane novinara isto ovako dobija te neke natuknice. Meni isto se čudilo izjave koje su bile u novinama i tako. To je sve bilo dosta komično, ali znate ovaj, šta je to? To je snig od jučer o kojemu ja niti želim, niti da, volim pričati. Ne, ali za dobro hajduka e, se ali, moraju neke stvari iščistiti, vidite. Ja, ja ću vam reći, ja sam pitao Kosa kako se možete usuditi da Buriću ne produžite angažman. To sam njega pita. Bili su svjedoci. On meni kaže ne može mi garantirati prolaz u Europu U grupu, u grupnom Ja kažem, ko će to garantirati? On kaže, trener koga ja dovedem. Ja kažem, ako uđete u grupu, ja ću izaći ovdje na teracu i skiniti se gol. A ako ne uđe, to ćete se vi skiniti. On je u muka. Nije ti ja prihvatio ogledu I to ovaj je pušnika, Bombardera iz Zdravograda. A pušnik je rekao da vi mu niste ostavili nikakve dokumente, elemente kako će tre... O, o, o trenu kako je to bilo. Ne, ne, ne. On je dobio sve. On se poslije toga ja odmah nazvao na telefon, izvinjava se, jer ja. je dobio je... On je dobija sve testove, testove brzine i izdržljivosti. On je dobija svaku utakmicu snimljenu sa kamerom koju smo mi u to vrijeme kupili i tome, Vi ste vrlo delikatno to detaljno radili. Dobro, mi nismo imali takvu kameru, takvih objektiva koju sam ja tražio da želimo da imamo. Onda je Željan Prkić, tada naš snimatelj koji je i dan danas tamo, Jako, jako vridan momak on je jednostavno smo tražili da nabavimo neku kameru koja se financijski isplati a jednostavno možemo pokrivati veliki dio igrališta jel, sa širinom objektivom di bi jednostavno mogli snimati treninge i utakmice jel. tako da smo mi imali svoje utakmice sa kamerom jedan s kojom smo mogli točno vidjeti određene dijelove terena koji su za nas bili jako interesantni jel, i na račun tih, tih materijala mi smo analizirali utakmice pripremali se za protivnika Imali smo jako puno materijala, normalno, ali to, je, to su sve stvari koje smo tada ja radio, koje sam ja tada sprema skupa sa Željanom. Ja, tako da to su neke stvari koje, koje ostaju u nama i ostaju u meni, jel? ali u svakom slučaju ja sam primijetio da igračima to dobro čini, da su jako puno napredovali s tim, tako da... Mladi igrači koji hoće igrači... gledati, slušati, ovaj, pozorni su. Je, pa ja mislim da mladi igrači su vam kas pužve. Jednostavno, vi morate... U svakom slučaju, pazite šta im dajete, oni, oni upivaju, oni, oni jednostavno, a morate biti vjerodostojni i morate, oni jako brzo osjete šta im se govori, kako im se govori ili to za njegov napredak. Ali on ako sebe pročekira u roku od tri utakmice, on vidi da je njegov napredak, on vidi da je on puno bolji u njegovoj interpretaciji, ona kaže, ok, to je to, je to ja. tako da ovaj, nema tu, um, igrač osjeti trenera isto tako kao što trener osjeti igrača, tako da, to da. je to. Da, da. Ma ne, ovo ću kazati. E, rekli ste e, da vam je bilo žao kad ste odlazili, da vam nisu dali da napravite skalinu više. Dobro, se jednostavno razočaran, bija si iznenađen. A ja? moram vam reći, a znate li šta su rekli sada, 2018. Slaven Marasović kaže, predstavljamo strategiju razvoja kluba po kojoj će Hajduk Vrhunac doživjeti 2025. A ide ali smite se, molim vas. Čekajte, pa ne more, to, to je cirkus Savata u vašem gradu. Pa Hajduk mora se boriti za prvo misto i moraju biti, ako ne, moraju biti mladi igrači za koji će se kazati, kroz tri godine će, će se boriti za prvo misto. Gledajte, vi morate imati jednu viziju kluba, jedan put, jedan putokaz i ovaj... I klub prije svega treba prati taj put i taj put mora biti, ako se već želi da bude transparentan, da bude svima jasan. Tako da ako se on uh, kaže na glas i medijima, jel? onda moraju svi stati iza toga. Ali ne minja ciljeve e, prema kako vitar puše. dan e, al... da, tamo nisu bili uvjeti, spominjali ste kako nije bilo e, ovi Klime u teretani, kako niste, eto, tu kameru niste imali problem Čekajte, sa vi, vi radite liti u teretani, 50 stupnjeva. Čistačica izlazi van i kaže ne mogu usisavati. A kaže, ja, gospođo, mi moramo trenirati. Jel? Onda je sine brzo izdošla, stavija klime. Jel? I, mislim, kao vam rekao, ne možete vi meni kazati da se pustih ovih godina se nije moglo staviti nešto. Jel? Ili stavi mriža na branku ili kupi novu branku. To su male stvari, ali igrači to prepoznaju i to su neke vrijednosti koje su... Koja Koji mora... ima igrač bija najdraži? Ha, nema, nema. Ima, nema jedan igrač. E, A to ja, ja sam, ne, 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 ja sam ka, ka trener nastoja stvarno svima dat sebe u smislu da od mene mogu dobijati jako puno informacija. Svaki je mogao doći u meni u biro, pokucat napraviti termin, pogledat utakmice, analizirati. O svemu smo pričali, jako puno smo pričali, jako puno smo analizirali. Meni je radni dan bio, ne znam, nije otkad, jel me razumijete? E, što hoće reći, ti igrači su meni svasti za srce, mislim, bili su momenti u restoranu kad smo pivali. Mi smo bili, bili su momenti kad smo slavili zajedno. E, to su jednostavno, to su sve spontani, lipi momenti, ali na taj način vidiš da momčad raste zajedno. Ja, sam, se ja sjećam, jedan put smo bili ovaj, zajedno negdje, ovaj reka kaže, još nisam vidio jednu momčad da ovako diše zajedno, bez obzira da ima tu i stranaca, jel, kao što je bio Jefferson, jel, koji je, je bio fenomenalan momak, jel, koji je za klub da sve od sebe, jel, ali... Ova... ali bio je klubski igrač, jel. Tako je, ali Jefferson igrao prvu ligu Portugala. Mm -hmm. Jefferson je ipak igrač za kojeg se dobila neka odšteta. Jefferson je igrač koji je tada u tom momentu na tu mistu šest ispred obrane koji je treba jedan igrač koji je razarač, koji je otimač, Dobre, koji čas, Skogla, on, je. On je On je ima svoje predispozicije, yes. to se treba znati cijeniti. Njega je bilo jako teško proći, on je ima duel igru strahovitu, ali šta je, ne, ali šta je, mi smo očekivali Brazilac da bude fin, da bude zna igrat, do... onda ne bi došao u Hajduk. To je, ne, ali onda ne bi bio Brazilci u nas. Brazilci su odlični obrambeni igrači, općenito. Tako je, točno to, točno to. Znači, nećete reći jednog igrača ovako, ja bih volio ja, nekoga izvojite, ja ima... ko je napredova, ko je, ima... recimo Juranović. Juranović je došao u Hajduga kao igračić. Da. A postaje kapetan i glavni igrač. Ja. Tudora ste vi promovirali, na primjer, u vrhunskog igrača, sad je otopija se. Ja mislim da će Tudor dobiti dobar angažman u neku od boljih liga. Dobit će zato što će Hajduku zero punti. Hajduku neće biti Ne, nije, nije samo to, nego ja mislim da on isto ima Uh, on je jako uh, koristan igrač, polivalentan igrač, može igrati više mjesta, jako pametan igra taktički. Tako da, ovaj, on je igra za reprezentaciju Hrvatske, i, da, i, i je. Potem, mislim o, kad gledate kako je protiv Španjolske, odigra za reprezentaciju, odigra fenomenalno. Da vas pitan ovo, e, kad ja vas slušam i, i, i kak, kak, kako sam vas poznava, iz daleka, ne iz bliza, ali uh, vi ste Dalmatinac, Šoltanin, splićanin i tako ovaj ali imate puno od mentaliteta njemačkog mentaliteta recimo to kako ste kazali raditi od jutra do sutra sve je bilo planirano sve je dobro vi morate imati jednu strukturu rada morate imati metodiku rada morate imati znanje morate imati jednu viziju morate imati jedan svoj put jel? A kako bi došli do ko je vaš balon onda <laughs> e, ja sam mislim variabilitet kod mene je... E, to ste spomenuli da je to ključna riječ. Tako mnogo je, već. jer šta je vanje? mislim, mi ako pričamo o sistemima, sistemi su zavisni o igračima. Onda je zavisni i o protivnicima. Jedan sistem se pretače u drugi sistem. Mislim, kao vam ja vam ne mogu sad... Ma dobro, to u, je sad bi bilo u, bi teoretiziranje, je, e, ali, ali, ali vi ste imali taj rad, ste e, napravili a, u E, Trener šule, kako se zove, visoka Hanes, škola, Hannes je li, tamo ste To vam je bila tema diplomska, jel' i je, su, je, sustavi rada? Je sustav rada, sistem igre, to je bila tema i, u, u Hannes Weisweiler školi u Kelnu, koja je mene, u stvari, i dovela do toga gdje sam sada, jel', mi je nevjerojatno puno, puno, ovaj, toga inputa dala, da jednostavno dobiješ i na sigurnosti i na znanju, jel, a, ja mislim, u toj, tada smo mi bili u toj školi, kad pogledam, klop je bio tada s menom, to je godište kad je on, kad je on isto diplomira za, za trenera kao i ja, to je bilo od 2005. Tako da, ovaj, podneseš dosta toga i ja mislim da to znanje je dobro, dobro. pribaciti. Dobro, Pre, prekinit ćemo zbog promidžbene, promotivne poruke, 240 sekundi, imamo završen 10 minuta. Evo nas u završnici, pa bi malo o tome što vi kažete, variabilitet i to. E, danas igra je bila Barcelone. To je bio kao model, tika taka i tako dalje i tako dalje. I onda sad od jedan su došli neki drugi koji su to počeli razbijat. Hajduk je igra pod vama dosta agresivno. Dosta agresivno. Onda su došli treneri koji su se mijenjali poslije toga. I ovaj pušnik nije zna komu glavu nosi pa je došao Karilje oko isto, puno priča oko tika taka i tako dalje. Kopić je dosta dobro to ovaj, usmjerio, bio dosta agresiv. Tako dakle, vi ste u svom nastupu kazali da ćete igrati agresivno, okomito, I, ali niste imali dovoljno dobre igrače, da tako kažete. A gledajte, eh, samo što je u tom momentu, neke stvari se ne mogu kazati, niti se smiju kazati zašto da se zaštiti klub i igrači. Ali činjenica se to da bi igrao u moraš imati brze igrače. E, e, I tako da, da bi dobija, dobija na brzini moraš imati... Mi imat... smo imali Mikanovića, brzoga desnoga beka, pa smo ga prodali za 300.000. Ja, ali zašto? Zato što je bio moment da se zaradi novac u jednoj da se... jako teškoj situaciji, jer si ima Juranovića i Tudora izad. Jel? Tako da, recimo, taj odlazak Mihanovića, iako je bio bolan, jer zašto je bio jako dobar i kvalitetan igrač, mi smo mogli ga zatvoriti sa ova dva igrača koji su bili iza njega. Ja mislim da te prodaje se moraju ovaj, pametno odraditi, moraš imati igrače iz, koje dolaze, koji dolaze iz, iz druge momčadi, koji dolaze iz juniora, jel moraš imati? Ima Ali ima tih igrača nešto. Ja, tako? Ali ja nisam siguran da će tu baš napraviti velike novce. Pa dobro, vi morate pratiti i juniore i drugu momčad kako bi, ja sam rekao sam ja sam Maganića gleda, bez obzira na to što sam dobijao input od trenera, ja sam ga gleda izolirano u takmicu. Ja sam se sakrio kad su igrali protiv Splita, ja sam se sakrija gore i gledao ja sam u takmicu, on nije ni zna koga gleda. Ja. Tako da to su neke stvari gdje jednostavno ti dobijaš sam, samu tu sliku o, o, o igraču. Ja se sjećam, bila je situacija sa on isto sa, sa, sa malinovim Uh, koji je još bio uh, centar Half uh, Lorenzo Šimić. Šimić eh, Vidite se... kako oma ja vratim a, tu lopti. ste, ste vrati. a to su sve igrači koji su jednostavno bili preko druge momčadi koje smo mi vidjeli i dali smo im prostora i vremena da se razviju i pokazali su se kao pravo rješenje. Da, ja, dobro, Lorenzo... Ali so... ja uvijek vjerujem, ja uvijek vjerujem eh, našim momcima. Jel? Zašto? Zato što jednostavno svakodnevna komunikacija, ti vidiš jednostavno da se on razvija, da on ide pravim putem. Ja vidim jednostavno feedback od njega, ja vidim jednostavno feedback na terenu, ja vidim jednostavno da to napreduje, da to ide u pravom pravcu. I ja mislim da je to jedini ispravni put za, za Hajduka. Svoja dica. Svoja dica. Jedin. I dica ovdje, okolice. Jer... Yep. Hajduk je izgubija ovaj, uh, Dalmaciju. A ne bi rekao da je izgubio Dalmaciju. Ne može Hajduk izgubiti Dalmaciju jer Dalmacija previše voli Hajduka. Tu ima koja je to ljubav ja sam bio na, na tim svakim utakmicama pa smo išli kod društva prijatelja hajduka jel kad to se vidi koja je to ljubav prema klubu kako se to živi za klub pa to je samo je pitanje momenta kad će to sve proključat kad će to sve izaći van te... organizacije pa pitanje organizacije ali sad se treba se poraditi na tome treba se moramo iskreno kazati da, da jednostavno uh, u hajduku je jedan enormni i veliki potencijal Veliki potencijal. To što Hajduk ima te navijače, tu ljubav i strast, to se ne može kupiti. Ma znali, opet ćemo se vratiti na tu, na tu, na tu organizaciju. Poslali su Vučevića ča, vi kažete, evo što su poslali Vučevića ča, Barcelona ga je odmah uzela. I, I rekli ste kako je to dokaz kako je domaćem čovjeku teško raditi u Hajduku. To je istina. E, to, će reći, to će reći svak, to će reći i, i Tudor, to će reći i Mišo Krstićević i svi koje ja držim za sve da su fenomenalni pravi treneri ili i Bulić. No je to je tako i ovaj, Zašto? A ne znam. Ne znam. Zašto? Kako ocjenjujete Torcidu? Pa Torcida je, amoreć reći, jedna vodilja, jedan, a, jedan a, za sve mlade momke u Splitu, jedna vodilja a, ljubavi prema svome klubu. Da nema njih, nema nema, Ma, va, nema. nema, snaga, o tome uopće nema zbora. nema, vam, nema ničega nema je, Propada vam sve. Ali kad će oni napokon shvatiti da su oni krivi za pet utakmica kazne a ne haenes Ja upravo u tome je stvar. Sad treba se za stol sa haenesom i haenes treba o tim problemima koji jesu, treba otvoreno pričati. Treba otvoreno pričati. I uh, ne govori se to tek tako. Ne govori ljudi, niti navijači govore o problemima koje nisu. Svi mi vidimo probleme kako oni vide, samo oni vide to ekstremno, ali oni su tu. Hajduk ima pravo ovaj tražiti od HNS-a puno toga, ali ne može se u tom slučaju biti isključiv. Evo ova reprezentacija. Pa reprezentacija mora doći u, u, u Split. Pa evo, što su napravili, prvo, prvo, mislim, ovo što je Zlatko napravio da je doveo reprezentaciju u Omiš. Uh, ja ne znam uh, koji bi to selektor napravio. Ovo što je Zlatko napravio, mislim ono... Vi, vi ste se odlični sa Zlatkom i Edi Šunjić, vi ste tercet. <laughs> A dobro. Vi ste tercet. Yeah. Je, igrate triumf, ne igrate. Ne igramo, ne igramo, igram, <laughs> igram i ovo u brišku. Aj, dobro. E, ali šta je ovaj, ja mislim uh, da je reprezentacija ide jednim jako, jako dobrim putem. Jel? I recimo i ovaj dolazak sad u Dalmaciju i dolazak u Omiš, jel, sto godina Omiša mislim kao je fantastična je, kao je predstava je. čudo za grad čudo za, sve. za dalmaciju je li ali hajduk mora reći hoćemo igrati utakmicu gradonačelnik mora reći mora se u utakmica pa ja ne može ćemo to vić. tako možemo sve ovako isto ka kapo ka, ka ja ima ovaj, ovaj pričaju. Brbić, Br, Brbić govori, kaže, hoće li se igrati, a on kaže, ne znamo gdje će se igrati ta utakmica. daj Bože moj dragi, plaše se, plaše se reakcije Torcide ili, ili ljudi koji nisu normalni, koji gledaju da, da reprezentacija ne smije doći uspjeti. Reprezentacija mora doći uspjeti, a odnosi sa, sa haenesom rješavajte na nož, na nož, ali reprezentacija mora doći uspjeti. Ja mislim da će se to riješiti Dobro. i ovo ovaj, ovaj je već pr ja pravi Evropu. put. Ajmo ali. mi na Evropu. Vi ste tamo bili, živjeli dugo u Njemačkoj, bili ste i u Austriji trener, bili, ovaj Admira je isto sjajan stari klub, bili ste sad u Firta. Kako vidite vi Niku Kovaća i Bajern ovo što se događalo? A meni, meni je iznimno drago. Mislim da, da je Niko sad osvoja prvenstvo naspram svih kritičara koji su bili, koji su govorili ili dizali se protiv njega. Ja mislim da je jedan trener kao što je Niko, jedan mladi trener koji je perspektivan, gdje stoji još karijera ispred njega. On je kao igrač, nevjerojatno puno toga i Ja sam siguran da on može svim tim igračima pokazati što znači imati Bayern gen, imati taj pobjednički mentalitet. I, ovaj, i jel šta je, momčad, uh, momčad se nije, nije, se investiralo u momčad, uh, e, je, momčad, momčad, je, je momčad je bila u zalazu, su, e, u zalazu e, karijere e, e. i jednostavno imalo je dosta ozljeda, nevjerojatno puno peha i pored svih tih problema on je uspio biti prvi, pored jedne Dortmunda, Boruse Dortmund koja je napravila facelifting. Su da, u su skandirali su ime A naravno, zato što je nevjerojatno puno napravio, zato što se pokazalo da je jedan pošten i kvalitetan rad se na kraju uvijek isplat i to navijači najbolje spoznaje. Kod vas se nije splatio pošteni kvaliteta? Ma ne bi reka, vidujte mi, meni je naj... Vama ja sam... intimno možda je, ali hajduku nije. Pa, slušajte, e. ja sam, meni je, meni je najdraže kad mi dođe momak u kafiću i ovaj, za našeg trenera kava, Uh, trenu ne treba platiti, ja kažem, ja platit ću, moram, ne, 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 treneru, molim vas, ne treba platiti. Dobro. To. I onda dobro. na taj, to su, mi, Ovo, to su neke su... male geste, ali koje puno Ovo smo spominjali Dalića, jeste li bliski hns jeste li bliski možda u nekom angažmanu tu? <laughs> ja sam ja jedino blizak Splitu i Dalmaciji. Dobro. Ova završnica Evropskih kupova, četiri engleska kluba, kako vidite rasplet? Da... Liverpool, Tottenham, Arsenal, Chelsea. Koji ja. su vaši favoriti? Ja mislim uh, da će Arsenal uh, tu pobijediti što se tiče kupu EFA, Chelsea. Europa kupa. Zato što polazim od toga da, da trener Emery je već uh, tri ili četiri evropska kupa pobijedio sa Sevillon, jel dok je vodija. Tako da polaže na trenera, s obzirom da trenere volim i obožavan, i Trenu prati je Trener je sve, Trener <laughs> da, je sve. Dođe pušnik i, i sve, ne, ne. I sve i svi ispuše. Ali u svakom slučaju, ja mislim da Emery je tu pokazao i dokazao u toj Evropskoj lizi da je pravi. Što se tiče Champions Lige, na, naravno, ja sam za, za moga uh, klopa. Liverpool, e, svi smo e, za e, e, to je čudo tako da je ti... klopo, je, klopo je stvarno i ka tip i ka, ka čovjek, ja ga jednostavno volim ovaj, um, ga. On je nevjerojatno, kad si, ka si, ka si skupa s njim, je fenomenalan, otvoren, elokventan, zafrkant. On je jednostavno, izlazi iz njega sve, jel? Ali ako si proti njega, onda je Opas. ja, opasan, jako je opasan. Ne prihvaća poraz, težak je u tom momentu. Ali moram iskreno kazati da je, da je sad otišao na jednu skalinu više. I ja mislim da je engleski nogomet upravo, upravo sa trenerima. I ovi treneri, vidite koji su treneri sada. Moj. Sari, Emery, Početino i Klopp. I onda uz to dodamo Guardiolu. to je krem de la krem od engleskog nogometa. Znači nisu I Evropsku, igrači. I evropskog, ali nisu igrači. Da, da, znači, na, Ipak su treneri ti koji su doveli te igrače do toga nivoa. Da. Uriću, ovaj, drago mi je bilo da smo napokon ovo čakulali. Vabija sam vas, molija, gura, dođe. Sin vam je diplomirao u Dubrovniku. Ja vam je. čestitam na tome. Je, hvala. Tražio, stale... sam, tražio sam sliku da objavim, vi kažete privatne slike ne, ne A Ne, to mi je to su mi najdraži ugovori koji postoje, da, da su mi obojica, da, oba sina su mi diplomirali, tako da to je najveća sreća. Je, slažem se s vama. Je. Zdravi veseli bili. To je bio Damir Burić, bivši trener Hajduka, nepravedno, nepošteno smijenjen, šteta, ali šta možemo, život ide dalje, i da Bog da Hajduk bija prvak. Dobro, da Bog da hajde ubija prva. Je tako. Vidimo se sljedeću srijedu.